Sam autor nam je u razgovoru rekao kako se na pisanje ove knjige odlučio na početku pandemije, kada je pročitao govor Meše Selmovića na 80. Andrićev rođendan. Zašto sam se posvetio, kriv je Meša Selmović što je napisao da njegova pripovetka Most na žep je jedno najbolji. A tamo spominje Franjevce i kako umire njegov graditelj Mosta. I to je bio neka, ajmo reći, okidaš da sam onda ušao u, i čitao Andrića, bilježio što govori o fratima. Frajiko navodi da je pronašao 44 Franjevca koje Andrić spominje imenom i prezmenom u svojim dijelima. I to je me naravno doševilo. Ivo Andrić je preko 50 godina kontinuitetu pisao o fratrima, a drugo preko 50 godina prijatelja s njima. 55. kad su uglavnom pisali protiv fratara crkve, Ivo Andrić ipak objavio veliki roman u Prokleta avlija u kojem govori o nevino zatvorenom fratru. I to je sigurno, kad se čita simbolično, jedna velika poruka u tom vremenu njegova. Knjigu s osim autora predstavili profesorica Perina Mejić i Frastanko Mabić. Frastanko je o dijelu između ostalog rekao. Ono što je na prvom mjestu što bi primijetio kod Frajkine knjige jest da je Ivo Andrić skoro cjelokupni svoj književni opus crpio iz fratarskih samostranskih kronika i dijela Franjevaca. I uistinu je i u stvarnom životu i u životu svojih književnih dijela prijateljevao sa Franjevcima. Budući da se ja pratam, mene je to oduševilo i zato sam došao predstaviti knjigu, iako se ne osjećam stručan na području poznavanja Ive Andrića, njegova dijela, ali ljubav njegova prema Franjevcima i u svojim dijelima koje traže inspiraciju kronikama fratarskim, to me je ponikola, dodirilo i rado sam tu sudjelovao. Predstavljanje knjige održano je u Franjevačkom samostanu na Humcu.